Da, evo, mi smo na odboru imali ta tri zakona o kojima se danas raspravlja na plenarnoj jučer i dosta detaljno, bila je dosta živahna rasprava. Ja sam pitala državnu tajnicu u principu što je to rana faza, kako ju definira. Mi smo prekjuče vidjeli da je nakon 5 godina podignuta optužnica protiv pročelnice iz Vrbovskog i čini mi se djelatnika policijskih jer su nešto lažirali, krivo napravili. Jel znači da 5 godina je ta rana faza? Znači mi imamo cijeli niz presuda Europskog suda za ljudska prava gdje je uglavnom dugotrajnost postupka i uvjeti u zatvorima koji su jednostavno krše ljudska prava. Znači, kod nas postupci traju užasno dugo i ukoliko vladajuća većina danas usvoji ovo što je predloženo, mi nikada ne bi doznali, recimo, slučaj Dekanić, mi nikada ne bi doznali slučaj Banožić, mi nikada ne bi doznali cijeli niz nekakvih slučaja gdje je interes javnosti itekako važan, bitan i ne može se zanemariti. Tako da ovaj paket koji danas predlaže ministar Malenica je u biti HDZ-ovo kukavičje jaje gdje iza femicida se skriva Lex AP, svi ćemo ga tako zvati jer on i je Lex AP, gdje definitivno nije javni interes stavljen na prvo mjesto, nego zaštita određenih političara koje se onda uhvati ili sa prstima u pekmezu ili u nekakvim radnjama koje uistinu su kaznena djela.